Dobro jutro, dobro jutro. Tko može, može. Lijepo, ugodno se si spojiš sa korisnim, odradiš, budeš za to plaćen, a pri tome što nego uživaš. Uživala je jutros riječka ekipa dolazeći ovdje u Selce. Ono što moram reći, nije bilo gužve na cestama, iako je 8. mjesec, iako je turistička sezona u zamahu, valjda još i turisti spavaju, tako da smo mi mirno i brzo stigli iz Rijeke do Selca. Mirno je bilo i na području Kvarnera, ono što moram reći, ipak, tako su mi rekli u dežurnim službama, u posljednjih 24 sata bio je povećan broj intervencije hitne medicinske pomoći, kažu, eto, zbog tih promjena vremena, kiša, sunce, a kada smo već kod vremena, evo, valja reći i to kako je jučer popodne Lošinj i otok Krk zadesilo nevrijeme, bilo je tuče, a na Krku je zabilježena čak i pijavica. Ne znam da li ćemo sada uspjeti i vidjeti i fotografije koje je snimio tamošnji fotograf, ali eto, pomalo neobična pojava za područje Krka. Ipak, kao što sam rekla na početku, jutro je na Kvarneru mirno, kiša nema, čini mi se da će biti i sunca, iako su iza mene tamo i neki prijeteći crni oblaci. Ali da bi nam dan bio lijep, treba si napraviti mir, treba biti sklad i duše i tijela. Upravo za to su se pobrinuli turistički djelatnici ovdje u Selcu, Selcu koje danas slavi 120 godina turizma, ovdje na bazenima hotela Varaždin svako jutro od 7 do 8 sati joga. Gospođa Zlata je kriva za to. Gospođa Zlata, čujete me? Da. Mogu vas malo ometati? Vidim da vi to sve skladno radite. Ali evo, otkud ova ideja svako jutro sa jogom? Djevojke, vi možete nastaviti. Pa zapravo, ja sam došla iz Opatije i Rijeke gdje se to radi godinama. Uh-huh. I prije jedno 2-3 godine sam ponudila direktorici turističke zajednice da napravimo to i u Selcu. I kakve su povratne informacije, što kažu gosti, domaći ljudi? Pa sad nismo baš imali sreće s vremenom, tako da smo imali i prekida, ali zapravo zadovoljni smo, a pogotovo vježbači. Koliko nam je bitno ovako nešto jutro za početak dana? Jako bitno. Najljepše je početi dan vani, u prirodi, vježbajući i dišući joga disanju. Eto, nadam se da ste se čuli. Ja ću sada isto pokušati nešto napraviti, a mi u našem sljedećem javljanju ostajemo u Selcu i pričamo o njihovoj dugoj turističkoj tradiciji. Evo. Upravo tako, dobro jutro još jednom iz Selca. Još nije ni 9 sati, a ovdje na Selačkoj rivi itekako veselo. A i ne bi bilo veselo. Naime, Selčani danas obilježavaju 120 godina organiziranog turizma. Fešta traje još od 2. kolovoza. Danas je ona velika fešta. Već u 10 sati ujutro počinju se peći ribice za goste, za domaće ljude. Večeras venecijanska noć, vrlo jedno zgodno događanje. Naime, tijekom dana ribari idu u obližnju valu nabrati grane zelenoga jasena, pa će onda okititi svoje barčice, privezati se za onu drvenu barku, ne brod paša, i onda će uz lampione na večer do Crikvenice i nazad. Eto, to je venecijanska noć, no veselo je ovdje od jutra, kao što rekoh. Naravno, glazba, čujete u podlozi, dečki iz ribarskog društva peku ribice, a sa mnom su jutros mlade i stare snage selačkog turizma, gospodin Petar i Dado. Dobro jutro, dečki. Dobro jutro. Evo, cijela priča je počela prije točno 120 godina s jednim drvenim kupalištem. Što se dogodilo? Da, upravo tako. Na današnji dan, 4. kolovoza 1894. godine, u Selcu je otvoreno prvo kupalište. Taj dan uzimamo i za početak turizma organiziranog u Selcu. Vi se jako dobro držite za svoje godine, ali već pola stoljeća ste vi u selačkom turizmu. Kako su gosti nekada izgledali ovdje u Selcu? Hvala na komplimentu. Da, radio sam u ugostiteljstvu i turizmu gotovo 50 godina. 60. godina bilo je mirno, gosti su bile starije dobi, mahom boravili po mjesec dana. Imali smo već tada stare goste koje su u Selcu boravili i u 9. i u 10. mjesecu. Takvi gosti imali su svoj stol u restoranu, svoju sobu, nerijetko i svoje mjesto na plaži. Sve je bilo malo mirnije. Na večer se izlazilo pod kravatom i u toaletima na
na plesne zabave, da bi tijekom godina bilo sve dinamičnije pa sve do današnjih dana. Moda se mijenja svugdje, pa tako i u turizmu. Promijenilo se mode i u seločkom turizmu, zato je s nama jutros i Dado, koji je inače i koncesionar te plaže gdje je nekada bilo to staro drveno kupalište. Čuli smo kakvi su u Selcu gosti bili nekada, a kakvi su nam gosti danas? Pa gosti su danas u Selcima većinom mlade obitelji sa djecom. Oni prvi njihov dolazak u Selce i prvo pitanje koje postavljaju je kakve plaže imate. Da li su plaže šljunčane ili su plaže betonske. Svi oni žele pjesak i šljunak i tako smo godinama evo, sustavno dohranjivali plažu, kako plažu Rokan, tako i se dohranjivala i plaža do plaža Polimora. I evo, stvorile su se nekoliko prirodnih žalova koje privlače turiste svake godine u sve većem broju. Sustavno sa time prilagodili smo cijelu ponudu, znači obiteljima sa malom djecom, znači tu su razni akvaparkovi u moru, na kopnu, razna igrališta, tako da obitelji jednostavno imaju taj svoj mir i užitak tih 7 dana ili 2 tjedna koliko borave u Selcima. Evo, gostima znači nisu dovoljni samo sunce, more, traži dodatne sadržaje, brojne događanja, a toga na svu sreću u Selcu ima, večeras je velika fešta, papaće se i ribice i ono što možemo reći samo dođite u Selce.